Odrastao sam u familiji gdje su svi zapravo bili liječnici, moji roditelji, moj deda, tako da sam zapravo odrastao sa medicinom u kući. Kad sam bio mali sam mislio da želim biti doktor, onda u nekakvim mlađim godinama sam se želio baviti glazbom. I nekako kad je trebalo stvarno se upisati, to jest izabrati nekako karijeru kojom se želiš baviti, na kraju sam se ipak odlučio za medicinu. Kad se meni počela sviđati medicina, to je zapravo kad sam počeo raditi i kad čovjek shvati da je to jedan lijepi posao s ljudima gdje zapravo napraviš puno dobroga i puno dobrog ti se vrati, da je posao lagan, nije, ali zapravo vidiš da si dobro napravio. Ambulanta je zapravo jedan od ljepših dijelova medicinskog posla gdje razgovaraš s pacijentima, vidiš ljude kojima si pomogao, kojima je dobro, koji su sretni zbog toga, kojima je život sa ruba nečega ružnog prešao u nešto što je lijepo. A ono što je negativno kod ambulante je što je gužva uvijek velika, pacijenata ima puno i zapravo nemaš vremena se posvetiti svakome onako kako bih htio. Dežurstvo je s jedne strane najteži dio doktorskog posla jer si relativno sam, zato jer donosiš relativno teške odluke i moraš to napraviti u relativno kratko vrijeme. S druge strane, dežurstvo je lijepo, zato jer stvarno pomogneš ljudima i, mislim, u krajnjoj liniji to i je ono zašto se i baviš medicinom, jer ti je želja pomagati drugima. Kad razmišljam šta bi radio da se ne bavim medicinom, samo mi na pamet padaju nekakve romantične onakve ideje u smislu nekakvih moreplovaca, brodova, planina i ovakvih stvari što zapravo nema veze s realnosti, a nekakav realan drugi posao ne bi mogao izmisliti. Ono što ja volim to je more, vrijeme provedeno na moru, na mjestu gdje sam ljetovao cijeli život, to je jedan mali otok na Jadranskoj obali i to je mjesto koje me ispunjava i omogućava mi da napunim baterije, da čovjek skupi snagu, da se bavi s tim poslom koji se bavi.